Gdje su vaši? Djeca su mi dole. A Danilo gdje? Isto je Danilo je u gradu negdje. Ovo je čerka. Moje djeca su ovdje, ja sam došla na ručak spremiti, dali smo doručak. Dobro. Aj malo da snimim kako se radi. Ko su ovi ljudi sve? Ko su ovi? Sve komšije. Gdjemo vesu. Došao je čovjek koga sam ponudio da radi. A on je trebao nešto da radi drugdje na drugo mjesto. On je odmah prihvatio naš muku da spasi. Zove se Zoran. Čovjek majstor Zoran. Belo polje. Aha. A on je glavni majstor, znači da krov. Onda je došao moj zet iz radio vodovod. Ostao je čovjek da ne radi danas zbog nas. Zove se Saša. A došao je moj ostajte tata Zoran isto, babušnice i njegov komši je došao iz babušnice. Da, i došao mi je komšija moj, što nas je brinuo u vikinici, da nam pomoge, oni su glavni majstri. Ovaj tamo? Da, u stvari celu priču ovdje nije njega, bilo mi je dobro. Da,